Iskustvo je do sada pokazalo da je dobra priprema pola posla. Posebice kada su u pitanju europski fondovi, čiji su kriteriji vrlo strogi. Hrvatska je kroz proteklih 8 godina dosta toga naučila, o čemu svjedoče i povučena sredstva. S obzirom da je pred svima nama novo programsko razdoblje, već se sada valja početi pripremati. Osnovne tematske koncentracije novog programskog razdoblja su pametna, zelena, solidarna, povezana i Europa bliža građanima. Posebnu pozornost Hrvatska treba usmjeriti upravo ka pametnom i zelenom, jer tu leži prilika da osnažimo naše gospodarstvo i poljoprivredu. Novo programsko razdoblje 2021-2027 nosi naravno i nove prilike za Republiku Hrvatsku, za sve korisnike europskih fondova, kako onih u razdoblju do 2020. tako naravno i novih budućih korisnika u novom 7-godišnjem razdoblju. Dosadašnje iskustva za proteklo razdoblje su na zavidnoj razini, no ministričina je želja da Hrvatska povuče svih 100% raspoloživih sredstava. Ono što mogu sada reći evo iz iskustva da su vrlo dobro već i do sada informirani, da jednostavno prepoznaju sada potrebu i prilike za korištenjem dodatnih bespovratnih sredstava kako bi dalje unapređivali svoja poslovanja, razvijali svoju tvrtku, izgrađivali nove poslovne jedinice, kupovali novu moderniziranu opremu i naravno otvarali nova radna mjesta. Kao pomoć ponajprije OPG-ovcima, ali i poduzetnicima na raspolaganju stoje primjerice LAG-ovi, ali i institucije kao što je HAMAG. Koja je usmjerena na personalizaciju usluga poduzetnicima, poljoprivrednicima na lokalnom području Slavonije i Baranje, odnosno Osječko-baranjske županije. Agencija za malo gospodarstvo potiče poduzetnika, samim tim i OPG, poljoprivredna gospodarstva putem financijskih instrumenata, putem kredita i zajmova te putem bespovratnih sredstava za malo poduzetništvo. Krenuti po prvi put u pripremu projekta nije nimalo jednostavan posao, no u Antunovačkoj ispostavi ove institucije imaju samo pozitivna iskustva. Korisnici se javljaju. Što se tiče same realizacije sredstava, Agencija za malo gospodarstvo je realizirala 276 projekata u ukupnoj vrijednosti 470 milijuna kuna i s tim je potaknut zapošljavanje ljudi, lokalnih zaposlenika u iznosu 365 otvaranja novih radnih mjesta. Ministrica od novog programskog razdoblja ima velika očekivanja. Još više ulaganja u gospodarstvo, otvaranje još radnih mjesta, a kaže i kako je u pripremi regionalna strategija pametne specijalizacije, gdje će se fokusirati na strateške grane gospodarstva, dalje ih poticati, koristiti sredstva i tim putem pokušati ne samo zadržati mlade na ovom prostoru, nego i vratiti iseljenu